Uvijek tražimo razloge, u ciklonu i anticiklonu, za izrečene i neizrečene teške riječi, za poprijeke poglede, za to što smo sami u mnoštvu, što su nam stanovi izolovana ostrva, razlozi za nelagodu, za život u gardu, a potreban je samo trenutak, moment za drugu vizuru, istinsku vizuru, fleš u kome ćemo čuti i vidjeti druge. I sebe. Pronaći plemenitost kao mjeru našeg postojanja. Napraviti mjesto za one koje nismo vidjeli, a sve vrijeme su bili tu. Napraviti mjesto beskrajno veliko za ljubav, razumijevanje i dostojanstvo.